Evo, volim,
con el segundo limpio se nos apiaba. I vjerujem kroz nekoliko trenutaka da će naši vatrogasci to ulje dovesti u fazu samozapaljenja i nakon što se plamen vrlo intenzivno bude planirao, izvršit ćemo provjerenje tog požara. Ono što mi vatrogasci, dakle uvijek napominjem, to je dobra preventivna edukacija, svih građana kućanstva, dakle svih razne, dakle, situacije kako bi zapravo čovjek u kućnom mjeru, u kojoj to je dobro, u kućnom, u kojoj to je dobro, u kojoj to je dobro, svojim pažnjim radom, doprinjeti da od tih požara što manje zapravo čekamo evo nekoliko minutaka da se požar u našoj kupini rasplasa, kako bi smo mi to sam rekli, da se dovede u onu situaciju kad ćemo ugasiti vodom. Želim vam skrenuti pozornost, evo želim posjetitelji, obožavajući se područja maksimalno broju zatova. Iskoristite svaki segment današnjeg dana, uživajte u sadržajima svijeta. Kad čovjek da pukla! Nakon ove edukativne radionice, kroz nekoliko trenutaka, ja ću vas pozvati malo na sjevernu stranu našeg bojišta. Tamo su mi naše kolege pripremili još jedan vrlo, vrlo interesantan stran, još jedan događaj, da ćemo predstaviti Thank you.
situacija kada bi smo pokazali što se to zapravo događa i kako bi se normalno najprej spokojali ovdje. Спасибо.